vukovarskim poduzetnicima putem Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije osigurano 7 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Povodom objave poziva na dostavu projektnih prijedloga za ta sredstva u svrhu razvoja poduzetništva održana radionica. Vinkovo i Iloku ove godine bogat trodnevni program. Na Vukovu blagoslovom vinograda obilježen dan zaštitnika vinara i vinogradara. Oni ćemo očistiti. Ovime započinje nova vinogradarska godina, a ona prošla, pohvalili su se iz iločkih podruma, bila je izvrsna. Srednja škola Ilok praktikume u kojima se obrazuju budući poljoprivrednici, vinari i vinogradari oprema između ostalog i zahvaljujući vlastitom angažmanu u povlačenju sredstava. Video prijenos sjednice putem društvenih mreža u svrhu transparentnijeg rada, tema o kojoj se raspravljalo na sjednici Gradskog vijeća Otoka. U onog trenutka kad se steknu ti uvjeti, vrlo rado ćemo biti za to, jer smatramo da što su bolje informirani naši sugrađani, da je lakše i nama raditi. U Hrvatskoj svakoga dana od raka vrata maternice oboli jedna žena, svaki treći dan jedna žena umre od te bolesti. Danom Mimoza, koji je obilježen i u Vinkovcima, još jedan put upozoreno na važnost prevencije. Cilj ove akcije je da se osvijestimo o veličini problema i o tome koliko je važno da svako ponaosob vodi brigu o vlastitome zdravlju. Dobran večer, cijenjeni gledatelji, počinje Dnevnik. Vukovarskim poduzetnicima putem Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije osigurano je 7 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Riječ je o sredstvima osiguranim za proces jačanja gospodarske aktivnosti i poboljšanja konkurentnosti poduzetnika na području Vukovara. Povodom objave poziva na dostavu projektnih prijedloga u otvorenom postupku dodjele bespovratnih sredstava pod nazivom Razvoj poduzetništva u gradu Vukovaru održana je radionica. Cilj je bio okupiti sve poduzetnike s područja grada, te ih upoznati s ciljevima i kriterijima dodjele potpora. Razvoj poduzetništva u Vukovaru dio je programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije malih gradova na ratom pogođenim područjima koje provodi Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Riječ je o ulaganju u 5 odabranih područja: Petrinja, Knin, Vukovar, Benkovac i Beli Manastir s Dardom, a s ciljem njihovog fizičkog, socijalnog i gospodarskog oporavka. Ovo je svako hvale vrijedna poticaj za gospodarstvo Vukovaru, s obzirom da je gospodarstvo Vukovara pretrpilo ratne štete indirektno možda 13 milijardi, i ovih 7 milijuna kuna će biti samo kap u moru za poticaj gospodarstva. U intervencijskom planu grada Vukovara i pratećem akcijskom planu identificirana je potreba ulaganja u razvoj poduzetništva, slijedom čega se pozornost usmjerila na povećanje kapaciteta za razvoj malog i srednjeg poduzetništva na području grada. Vukovar je osigurao 7 milijuna kuna za poduzetnike. Radi se o sredstvima, dakle, podijeljenim na regionalne potpore i potpore prema uredbi de minimis. Zanimljivo je, evo, da prema uredbi de minimis imamo 3 milijuna kuna gdje su financirane čak 85%, tako da smatram da je to uistinu dobra prilika za sve naše poduzetnike da se uključe. Smatraju to i poduzetnici, koji, ako je suditi po broju odazvanih na radionicu, pokazuju da su itekako prepoznali priliku. Smatram da je dobra prilika zapravo to iskoristiti, jeli, za unapređenje posla, jeli, i povećanje zaposlenosti, jeli, ovaj, i sam razvoj tvrtke. Potpora je to proces ujačanja gospodarske aktivnosti i poboljšanja konkurentnosti poduzetnika na području Vukovara. Svrha poziva održiva je fizička, socijalna i gospodarska regeneracija Vukovara. To je zapravo jedini način na koji možemo pokrenuti grad prelijevanjem sredstava u taj realni sektor. Grad za poduzetnike i inače čini puno više od ovih samih potpora, ističe zamjenica Mujkić. Ima jako puno mjera koje zapravo možda nisu toliko jako vidljive, ali kada bi se zbrojilo sve ono što grad daje kroz olakšice, kroz razna oslobođenja i na kraju krajeva kroz ove mjere, vjerujem da bi Vukovar bio u samom vrhu, što zapravo prema nekakvim statistikama je po izdavanjima za poduzetnika.
Kriterije putem kojih se vrši bodovanje svakog pojedinog projekta poduzetnici su imali priliku upoznati već na radionici. Mjera je ovo koju crpi izravno grad Vukovar i služi isključivo poduzetnicima s područja grada Vukovara, ali će zapravo sve prijave ići na Ministarstvo regionalnog razvoja i tamo će se zapravo raditi bodovanje i sukladno bodovanju rang lista po kojoj će se dodjeljivati poticaj, odnosno novci po projektu. Jedan od presudnih kriterija bit će i vrijeme. Projektni prijedlozi podnose se od 2. ožujka ove godine sve do 28. lipnja 2019. godine, odnosno do iskorištenja raspoloživih sredstava. Poduzetnici će se moći odmah početi prijavljivati, dakle one će se ocjenjivati prema vremenu dolaska, tako da evo pozivam i sve da se pripreme što bolje, da budu spremni na prijavu svojih projektnih prijedloga, jer evo ko brži povuče više sredstava. A krajnji cilj potpore, otvaranje kvalitetnih i dobro plaćenih novih radnih mjesta, poručili su iz grada. Dan zaštitnika vinara i vinogradara obilježava se 22. siječnja, no Vinkovo se već na veliko slavi cijeli ovaj vikend, tako je i u Iloku. Nezaobilazna je ova proslava u tradicionalnom vinogradarskom kraju gdje je obred blagoslova i proslava Vinkova upriličena i u vinogradima Vukovo. Označio je ovaj čin početak nove vinogradarske godine za koju se nadaju iločki vinogradari da će biti uspješna kao i prošla 2017. A ona je, tvrde, bila još bolja od već odlične pretprošle 2016. godine. Ako baš vi to fino očistite, evo malo ću. Pustite. Uz obješenu kobasicu na trsu kao simbol obilja, kako bi vinograd što obilnije rodio i sljedeće godine, rezidba tradicionalno označava početak nove vinogradarske godine. Sad mogu ja. Ovo je upućuju vinogradari zahvalu Svetom Vinku na dan koji se dugo štuje u ovom vinogradarskom kraju, kao stvorenom za ovu kulturu. Imamo velike gradove u blizini, nalazimo se i evo i na vinskim kartama. To je nešto u stvari što nam i treba biti brend. Međutim, ima to jako puno toga što mi možemo ponuditi i od te povijesno-kulturne baštine koja je doista impozantna kod nas. Podneblje čujte ne idealno nego prekrasno i to je 2000 godina se razvija ovdje vinova loza. Koja je ove godine oduševila? Evo, za nas, mislili smo da je 2016. godina bila nešto najbolja, ali 2017. godina je definitivno sigurno godina Iloka, grada Iloka, svih vinara, a i nas. Evo, moram reći da su vina prekrasna. Kvalitetom vina, u godini u kojoj se proizvodnja vina u svijetu smanjila, u Iloku su oduševljeni. Da će ova godina, odnosno 2017. berba, biti negdje u dobrom odnosu proizvodnje vina i potrošnje vina. Jer potrošnja vina blago raste i sve ono što je patilo na prošlih godina sada je došlo do balansiranja odnosa proizvodnje i potrošnje. Što se tiče potrošnje, odnosno konzumiranja vina, Hrvati se nalaze prilično visoko na europskoj listi vinopija. To znači kvaliteta će biti sigurno dobra, proizvoda će biti dovoljno za potrošnju, jer potrošnja po kućanstvima se kreće danas u Hrvatskoj oko 10 litara, ali per capita, kad uključimo i turizam, negdje oko 42 litre per capita potrošnje. Za oko 6000 vinara u Hrvatskoj sve su ovo dobre vijesti. Priznaju i sami, kreću stvari na bolje. Ipak problemi postoje. Prije svega, najveći problem im predstavlja uvoz jeftinih stranih vina na domaće tržište. Jednostavno, mislim da mi kao zemlja se nismo tehnički pripremili opće za ulazak u Europsku uniju, da ljudi nisu ni financijski bili potkovani, niti su razvili svoj posao kako treba. Danas, kad bi se ponovila ova situacija, prvo bi trebali riješiti tržište domaće. A tu, osim na pomoć svetaca, računaju vinogradari na pomoć državnih institucija. Zadaća nas svih koji smo na nekim pozicijama to možemo učiniti, da stvorimo bolje uvjete za proizvođače i vina i ostalih, da se Ilok poveže, makne iz izoliranosti, da se poveže brzom cestom sa Lipovcem, da bi i turisti
oni lakše dolaziti. Jel, evo, voljela bi da ovo što se u Hrvatskoj proizvodi doista ponudi turistima, svima koji dolaze u Hrvatsku, i onda će to biti hrvatski turizam, a ne da nudimo proizvode recimo od nekih drugih proizvođača. Na taj način, evo, može i Dalmacija pomoći istoku Hrvatske. Ne bi tada domaći proizvod toliko morali plasirati na druga tržišta, naglašavaju iločki vinari. Inače, naše najveće tržište je momentalno Japan, gdje smo domicilni već 4 godine za redom. A s druge strane, otvorili smo Poljsku. U dobrom iločkom vinu te ukusnim sremskim delicijama, brojni posjetitelji u Iloku, osim povodom vinkova, mogu uživati i tijekom cijele godine. A kako biti dobri domaćini i goste dočekati s vrhunskim proizvodima, uče Iločani već od mladih dana, pa između ostaloga i u srednjoj školi. Tamo se obrazuju učenici u više smjerova. Trenutačno ih je 178, a po okončanju srednjoškolskog obrazovanja, tvrde ravnatelji profesori, posve su obučeni i spremni raditi u odabranom zanimanju. U srednjoj školi Ilok također mogu se pohvaliti radom u solidnim uvjetima, kakve si između ostaloga i sami osiguravaju, uspješno povlačeći sredstva iz raznih izvora financiranja. Osim teorijskog, u srednjoj školi Ilok učenicima nastoje pružiti što kvalitetnije stjecanje praktičnog znanja i samim time učiniti ih konkurentnima na tržištu rada nakon što završe školu. Obitelj mi se bavi poljoprivredom, tako da možda budem i ja u budućnosti se bavila time. Izobro sam ovo školu jer me zanimalo, pa na praksi me isto zanima, pa više pokušavam biti u podrumu nego ni na polju ili negdje. Znači, ovo je područje kojim se ti želiš možda u budućnosti baviti? Da. Iločki kraj, oduvijek poznat po dobrom grožđu i vinima, i u budućnosti bi takav trebao ostati, zahvaljujući između ostalog i sadašnjim učenicima, budućim, nadamo se, dobrim vinogradarima i vinarima. Škola ima ukupno 15 hektara zemljišta, od čega je dio pod voćnjakom, dio su ratarske kulture te povrće i cvijeće koje proizvode u plastenicima, dok se na 4,5 hektara nalaze vinogradi. Nekome je draže povrće, nekome cvijeće, nekome vinarstvo, no baš svima je od teorijskog draži praktični dio nastave. U principu djeca više vole ići na praksu, znači raditi praktičnu nastavu nego normalno teoretsku. Zavisi šta ima od posla, ali većinom smo tu u podrumu ili vani na praksi u praktikumu ili u stakleniku, zavisi šta ima od posla toga dana. Naprimjer, kad je berba, onda berbimo i onda dođemo ovdje pa prerađujemo vino i uvijek nas profesor nešto nauči novo i zanimljivo. U sve to učenici koji prođu kroz našu školu, znači od samog početka, mogu od proizvodnje loznog cijepa pa do punjenja vina u boce proći cijelu tehnologiju i proizvodnje grožđa, a isto tako i proizvodnje vina, što onaj koji je malo zainteresiran, znači nakon završetka ovdje školovanja, sposoban da sam na obiteljskom gospodarstvu se uključi u proizvodnju. Grožđe s 4,5 hektara vinograda prerade u svom podrumu kapaciteta 30.000 litara. Mi godišnje proizvedemo oko 15.000 litara. I za sada mi je najveći problem, znači, plasman. Kvalitetom svoje graševine, tramince, ranskog rizlinga i cabernet sauvignona su zadovoljni, a do toga dolaze zahvaljujući uvjetima rada. Osim dobre suradnje sa županijom, ističu i vlastiti angažman u povlačenju sredstava iz domaćih ili europskih izvora financiranja za opremanje škole. Prije 2 godine škola je bila nositelj projekta kompetencije za budućnost ukupne vrijednosti oko 1.200.000 kuna. Jesmo dobili opremu za laboratorij za vinarstvo i za laboratorij za kloznanstvo. Tako da imamo sad kompletiran laboratorij za vinarstvo gdje možemo vršiti sve analize vina kao i svi ostali ozbiljni proizvođači. Prošli su i na natječaju Ministarstva regionalnog razvoja za obnovu zgrade praktikuma. Sa 260.000 kuna je sufinanciralo Ministarstvo regionalnog razvoja, a ostatak od 110.000 kuna je sufinancirala županija, tako da smo zgradu koja je bila stvarno već jako derutna i već pomalo i opasna za učenike koji su boravili u toj zgradi uspjeli obnoviti. Natječaj Ministarstva poljoprivrede na kojemu su uspješno prošli i dobivenih 360.000 kuna omogućit će im opremanje praktikuma. Sredstva koja su povukli kao partner Poljoprivredno-šumarske škole Vinkovci koristit će za nabavku linije za proizvodnju voćnih sokova i opremanje vinarije.
Video prijenos sjednice putem društvenih mreža u svrhu transparentnijeg rada, osnivanje povjerenstva za ravnopravnost spolova i ljudska prava, novo ime stadiona Otočkog nogometnog kluba i odluka o načinu pružanja javne usluge prikupljanja komunalnog otpada samo su neke od točaka dnevnog reda održane sjednice Gradskog vijeća Otoka. Najžustrija rasprava povela se oko prijenosa sjednica, a sve je pratila Marija Pastulović. I mi sad ovdje možemo, znači, putem samo mobilnih podataka, znači ovdje bi bilo preko grada Otoka, znači možemo snimati znači sve šta se događa. Klub oporbenih vijećnika, odnosno nezavisni gradski vijećnik Zoran Popić, predložio je na prošloj sjednici gradskog vijeća raspravu o video prijenosu sjednica gradskog vijeća grada Otoka putem društvenih mreža, a sve u svrhu pravovremenog obavještavanja javnosti kao preduvjeta za transparentni rad. Ovoga puta ta rasprava bila je prva točka sjednice. To samo može doprinijeti boljem radu i transparentnijem, znači, cjelokupnoj gradske vlasti i znači, ništa se ne može tu izgubiti. Znači, tu možemo samo javnosti prikazati što mi ovdje radimo, što govorimo. Možemo putem mobitela, možemo putem video kamere. Znači, ne treba i tu neka velika sredstva. U čemu je problem da se sjednica snima? Kao što gledate vi sad mene, gledat će malo veća publika i tu uopće nije problem. Idemo snima sjednica gradskog vijeća. Čak ne mora biti ni direktan prijenos. Ali da se kompletna snimka sjednice gradskog vijeća pusti, evo, na web stranici grada Otoka. Nemojte biti protiv ideje da ljudi vide na neki način ono što se radi ovdje. Uslijedio odgovor čelnika Otoka Josipa Šarića. Mi, nažalost, nemamo te uvjete. Dakle, da grad Otok ima svoju televiziju u svom vlasništvu, da može javno prenositi sjednicu, mi bi apsolutno i ja bi osobno bio za takvu stvar. Naime, nisu svi na internetu, stari naši sugrađani nemaju te mogućnosti. Nažalost, nemamo ni radio postaju. U onog trenutka kad se steknu ti uvjeti, vrlo rado ćemo biti za to, jer smatramo da što su bolje informirani naši sugrađani, da je lakše i nama raditi. Sjednice vijeća se snimaju, zapisnik se pravi po snimci, zapisnik je javno dostupan građanima, vama kao vijećnicima. Predložio je Šarić i daljnje korake. Moj je prijedlog da zatražimo ovu ponude od radijskih postaja, pa raspravimo onda ako to radijski prihvatljivo nam je da se snimaju radijski te naše sjednice gradskog vijeća. Neka se emitiraju, neka ljudi čuju, neka znaju što se ovdje radi, što se događa. Ja ne vidim ovdje da se događa ništa spektakularno što bi trebali od nekoga mi kriti, da pače. Na prijedlog Skupštine nogometnog kluba Otoka, stadion Otočkog nogometnog kluba dobit će novo ime po Martinu Spajiću Didi kao zahvalu svima koji su zaslužni za razvoj sporta u gradu Otoku. Želja nam je da nogometni klub Otok se zove po preminulom Martinu Spajiću Didi, koji je živuća, tada bio legenda, veliki čovjek koji je uistinu napravio puno za razvoj nogometa, ne samo Otoka, već općenito i bivše općine Vinkovci i županije Vukovarsko-srijemske. Dodajmo za kraj da je na prijedlog oporbene vijećnice Marije Nujić jednoglasno prihvaćena odluka o imenovanju povjerenstva za ravnopravnost spolova i ljudskih prava. Za predsjednicu je izabrana Marija Čepo iz redova HDZ-a, dok je za potpredsjednicu izabrana SDP-ova vijećnica, ujedno i predlagateljica, Marija Nujić. Diljem Europe se od 22. do 28. siječnja obilježava Europski tjedan borbe protiv raka vrata maternice. Na inicijativu Hrvatske lige za borbu protiv raka i udruge Zdravka, Hrvatski sabor je proglasio treću subotu u siječnju danom mimoza Nacionalnim danom borbe protiv raka vrata maternice. Obilježavanje ovog dana prilika je za upozoriti da svakoga dana od raka vrata maternice oboli jedna žena, a svaki treći dan jedna žena umre od te bolesti, ali i pozvati žene da redovito odlaze na ginekološke preglede. Dan mimoza obilježen je i u Vinkovcima. Poput ove mimoze, poput cvijeta, krhko je intimno zdravlje žene. Naglašeno je povodom obilježavanja dana mimoza. Zbog toga ga je iznimno važno kontrolirati i redovito odlaziti na ginekološke preglede. Moja poruka je da svaka žena ponaosob treba voditi računa o vlastitom zdravlju, da se redovito javlja svome ginekologu, da sluša upute i da se javlja u redovitim razmacima kako bi se eventualno neke promjene, ukoliko se i razvijaju, uočile na vrijeme i kako bi se uspješno liječile.
Rak vrata maternice je značajan javnozdravstveni problem u svijetu i kod žena je po učestalosti na 4. mjestu. U Hrvatskoj se nalazi na 10. mjestu ljestvice pojavnosti. U Europi svake godine oboli oko 60 tisuća žena, a umre oko 30 tisuća. Svake godine oboli od 300 do 350 žena i u Hrvatskoj umre njih više od 100. U Vukovarsko-srijemskoj županiji svake godine oboli 15 žena, nekoliko ih i podlegne bolesti. To se svakako ne bi trebalo događati s obzirom da su poznati rizični faktori i priroda bolesti, a postoje i mogućnosti sprječavanja i ranog otkrivanja raka vrata maternice. Iznimno je važno odgovorno spolno ponašanje i redoviti ginekološki pregled uz obvezan PAPA test. Čimbenici koji uzrokuju ove bolesti su poznati, to je humani papiloma virus, isto tako tijek ove bolesti, a ono što je nama isto važno, moguća je i prevencija i rano otkrivanje i liječenje. Zbog svega toga Hrvatska je poduzela i nacionalni program borbe protiv raka vrata maternice koji se provodi u našoj županiji, u sklopu kojega se žene pozivaju svake 3 godine na redovne preglede od 24. do 65. godine da bi se na vrijeme otkrilo i liječilo ono što treba. Razlog je to više za odaziv cijepljenju protiv humanog papiloma virusa koji je jedan od glavnih uzročnika te bolesti. Rak vrata maternice pogađa mlađe žene, a osobito učestalo žene između 45 i 50 godina. Zavod za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije i Liga protiv raka Vinkovci s ciljem podizanja svijesti javnosti o veličini ovog problema proveli su akciju još jedanput s naglaskom na poruku. Cilj ove akcije je da se osvijestimo o veličini problema i o tome koliko je važno da svako ponaosob vodi brigu o vlastitome zdravlju. Nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice obilježen je 11. put. Republika Hrvatska se tako priključila brojnim europskim zemljama kao jedna od članica Europske udruge protiv raka vrata maternice. U Vukovarskom gradskom muzeju knjigu Kultura sjećanja između emocija i institucija reprezentiranje Vukovarske bitke od 1991. do 2016. svečano je predstavio autor Mateo Žanić. Unutar korica knjige autor se više bavi onim što se događalo nakon Vukovarske bitke prikazivanjem Vukovara u hrvatskoj javnosti nakon okupacije nego samom bitkom. Piše autor o brojnim situacijama poput primjerice povratka stanovništva u grad na Dunavu te odnosu institucija prema Vukovarcima nakon rata. Osim autora, na predstavljanju knjige sudjelovali su i urednik knjige i voditelj instituta Ivo Pilar u Vukovaru, Dražen Živić, te Domagoj Tomas i Željko Pavić. Potaknuta idejom koja se nekad zna provlačiti kroz hrvatsku javnost da je Vukovar zaboravljen unutar hrvatske javnosti, mislim da se unutar ove knjige vidi da to ipak nije slučaj. Znači, o Vukovaru se puno pisalo, Vukovar je na neki način zaživio u hrvatskom nacionalnom identitetu kao jedno iznimno važno i moralno i imaginarno mjesto. Dnevnik je gotov, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.